Dugu zlatnu kosu svaka je cura bar jednom poželjela u životu, a glavni krivac za to je klasična bajka braće Grimm, Zlatokosa. Upravo je uprizorenje Zlatokose na kazališnim daskama Teatra Naranča tijekom vikenda privuklo i zabavilo mnogobrojnu publiku. Glumci iz Teatra Naranče još su jednom dokazali svoju profesionalnost. Bila je tu ta prepreka te kose, naravno mislim da su se to najviše i pitali ljudi kako ćemo to napraviti s tom kosom, kako će ispast ta dužina, ta kula. Rekla bih da ovo predstava koju se ne postavlja baš često u kazalištu upravo zbog tih prepreka kule, jer ta visina, ta kosa, na koji način će se to riješiti. Mislim da smo mi imali neka kreativna rješenja i mislim da mi je legla. Najbitnije je da se djeci sviđa, jer ipak sve radimo zbog njih, kazala je Rabar. Zato mi se svidjela pjesma. Šta ti se još ovako svidjela? Kad je Zlatokosa pjevala. Upravo je Zlatokosa, koju je u predstavi utjelovila Katja Rabar, napisala tekstove songova, a uglazbili su ih Mauro i Irena Đorđi. Ovo nam je u biti i prvo iskustvo rada, dakle glazbenog rada na predstavama, tako da maksimalno smo uživali, dali se 100%, njih ćemo ponovno pohvaliti, glumce izvrsni su i pjevači, glumci su se dokazali naravno da jesu, tako da iznenadili su nas, uživali smo i u studiju, ne samo stvaralački, nego evo i u radu sa njima snimajući. A nisi čak niti lopuža gruba! Nisam! Redateljica predstave je Petra Vukelić, scenografiju potpisuje Luka Juričić, dok je za adaptaciju bio zadužen Irin Šime-Rabar. Specifičnost ove izvedbe je što je poznata bajka bila sva u rimovanim stihovima. Pored toga, djeci je najveći osmih na lice izazvao Zlatokosin prijatelj Galeb, kojeg u predstavi kao glumac lutkar tumači Irin Šime-Rabar. Rabar je istaknuo kako lutkarski dio zahtijeva više vremena za pripremu. Pogledajte kako će sad priča teći koji će vam Galebović reći. Pogotovo zato što je svaka lutka posebna, jedinstvena i svaku lutku kad animator dobije u ruke prvo mora upoznat i onda se krene s onim osnovnim stvarima kako ta lutka hoda, u ovom slučaju pošto je Galeb, kako ta lutka leti, kako priča, što ipak glumcu taj prvi dio priprema ipak je poznat, tako da tu ipak treba malo više vremena. Privikavamo djecu na lutkarstvo i oni su to jako lijepo prihvatili, istaknuo je Rabar, a s njim se složio i ravnatelj Teatra Naranča. To je dakle nešto što zapravo kod nas u predstavama se sve češće kombiniramo, budući smo kazalište koje u svom ansamblu od 4 profesionalna glumca ima 3 profesionalna lutkara, pa je onda možda i dobro da se profesionalni lutkari bave lutkarstvom u ovome gradu i nadam se da će toga biti sve više. Predstavu Zlatokosa možete pogledati u subotu u 18. u nedjelju u 11 sati, naravno uz prethodnu najavu. Sigurno znate o kome se radi, doći nas i pozdraviti prijatelj, hoćemo ga zvati zajedno.